Hrvati imaju mnogo više zajedništva nego tada. Drugačiji su, drugačiji ambijent bio, nije ga za upoređivati. Tada je u tom zajedništvu bilo i nešto šire, širi okruženje, u našem okruženju širi pristup. Znamo da vrlo brzo iza ovoga bili su mnogi koji su kazali da ovo nije njihov rat, nije njihovo vrijeme, da nije bilo zaustavljanje tenkova. Danas bi mi drugačije govorili o Republici Hrvatskoj, uopće ovom dijelu Europe. I činjenica je da je jedan ovo u nizu, u mozaiku zaštite one koje je hrvatski narod dao kao doprinos da Republika Hrvatska postane suvremena, neovisna država, da ima ono sve što danas ima, ali i da je Bosna i Hercegovina se očuva ovim državnim okvirima, a i da hrvatski narod ima mjesto konstitutivnog naroda. Samo ono što danas imamo napisano u Ustavu moramo zaživjeti u svim institucijama Bosne i Hercegovine. Svojime ovdje pokraj njihova spomena. Upravljamo svoje oči na križ Isusa Krista i vjerom koja traga govorimo, ovo nije svršetak. Naš Bog je Bog živi, mrtvo tijelo odlazi, a ostaju nam imena ovih ljudi. Spominjemo ih se s poštovanjem i molimo. Gospodine Bože, sjeti se njihovih imena, o kojima ih prepoznajemo i nakon njihove smrti. Imena što si ih ti upisao u dlan svoje ruke. U znak naše nade da će Bog ovim ljudima i nama svima dati novi besmrtni život i za svjedočanstvo naše vjere u uskrsnuće, molimo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Pokoj vječni, daruj im, Gospodin. Počivali u miru.